Akademski slikar Nijaz Omerović 35 godina svoga umjetničkog rada obilježio izložbom organizovanom u galeriji BKC Gračanica. Organizator izložbe je bio BKC, a pokrovitelj načelnik općine Nusret Helić. Moderator izložbe profesor Edin Šaković je kazao da adaptirani prostor galerije BKC-a nije mogao poželjeti više nego da bude domaćin obilježavanja 35 godina umjetničkog rada akademskog slikara Nijaza Omerovića. O Nijazu Omeroviću i njegovim slikama govorio je profesor Mustafa Mula Husejnović. Ako ste već bacili pogled na ove radove koji su izloženi, možemo odmah vidjeti kako se ovdje ne radi o jednom stereotipnom, dopadljivom opusu gdje je cilj samo prezentirati ta virtuoznost umjetnika sa kistom ili bravuroznost sa crtačkim materijalima, nego ovdje su slike koje prije svega imaju jednu dublju poruku. Znači, slike koje u sebi nose jedan duboki simbolizam. Ovaj likovni svijet, svijet likovnih dijela Nijaza Omerovića koji on izgradio kroz različite tehnike, različite medije, počevši od crteža, slika, plakata, ilustracija, znači skoro da, grafika, skoro da se dotakao svakoga likovnog medija i kroz sve njih provukao jedan širok spektar motiva koji možemo svrstati u motive iz ličnog svijeta, iz ličnog života, kao što su portreti, grupni portreti iz javnog života, javne ličnosti. Dosta je tu motiva iz zapadne, iz historije umjetnosti, prije svega zapadnog svijeta, ali imamo tu i velik utjecaj istočne umjetnosti kroz ove levke, kroz kaligrafiju, kroz utjecaje minijatura itd. Ovo je najvjerovatnije moja posljednja izložba, kazao je Nijaz Omerović. Kad ja pogledam, znači, od ulaza u svoju prvu grafiku i crtež iz 84. godine i do zadnje iz prošle godine, znači, čitav moj život i opus 35 godina se zapravo sveo u nekoliko koraka. Od one prve do one zadnje. Znači, 35 godina mog života i rada je stao u ovih 200 kvadrata. I ova izložba je zapravo jedna retrospektiva, pretpostavljam možda i moja posljednja izložba, možda i opozična izložba, jer sumnjam da ću više praviti izložbe iz razloga kada ne bi objašnjavao ovom prilikom. A zašto retrospektiva? Zato što, znači, sa moje prve izložbe iz 81. godine nema sačuvane crteže, ali imam prvi rad, to je ona medresa tamo na samom početku, iz 84. godine, i ovo je u stvari jedan sažeti izvod iz cjelokupnog mog rada. Kad bi ja skupio sve ono što sam uradio, mogu bi napuniti na prilike jedno pet ovakvih prostora. Znači, ovdje ne samo što su slike, grafike, kalendari, primjena umjetnosti, moji tekstovi, autori koji su objavljani u časopisma za koje sam pisao, Ljiljanu, Valteru, Safu, nego i na kraju, kao završni krona svega, i tri knjige koje zapravo sublimiraju i sa njima završavam ono što nisam mogli izraziti u svojim slikama i grafikama. Izložbu je otvorio načelnik općine Gračanica, Nusret Helić. 35 godina života je puno, a kamoli rasti, još rasti umjetnosti, kao što je ovo, ja zaista čestitam Nijazu Omeroviću. Hoću da kažem, kad smo razgovarali o ovome, da se izložba radi u povodu dana uopće nisam jednog momenta razmišljao, dali smo podršku jer zaista ovaj umjetnik zaslužuje podršku. A priču o 35 godina rada Nijaza Omerovića najbolje je možda završiti dijelom onoga što je o Nijazu napisao rahmetli Atif Kujundžić. Nijaz Omerović po obrazovanju jeste akademski slikar i profesor likovnog odgoja, ali je čovjek šireg zamaha, zainteresovan za strip, film, poeziju, prozu, publicistiku, kulturni i politički angažman, čovjek sa izraženom potrebom da se u pobrojanim i drugim opcijama iskaže sa jasnim osjećajem kako ima što reći. U njegovom radu i rezultatima vidimo kako je riječ o čovjeku obrazovanom za umjetnost i pedagoški rad, ali uočavamo i kako je njegovo djelo angažirani odgovor na aktuelna pitanja umjetnosti i savremenog života općenito. Riječ je o čovjeku koji baštini i zna minulo,
a recipira i ima u vidu suvremena kretanja umjetnosti, posebno slikarstvu, književnosti, kulturi i politici, sa kojima svojim nemalim znanjem i evidentnom inovacijom pokreće djelatni dijalog i kreativno odgovara na iskrsla pitanja. Dakle, Nijaz Omerović nije tek prolaznik ili saputnik značajnim savremenicima. On je uspješan i vrijedan savremeni djelatnik u više oblasti pred očima svijeta. Njegove poduhvate snažno karakterizira postmodernistički uvjetovana i analitički pronicljivo i djelatno orijentirana svijest. Omerović se obrazovao i sazrijevao u vremenu kada su moderna i postmoderna kao stilske formacije u umjetnosti i životu uopće artikulirane radom i djelom najznačajnijih umova, talenata i autoriteta koje pamti planeta Zemlja.